U prvom susretu osmine finala Lige prvaka PPD Zagreb izgubio je u odličnom ambijentu Arene Zagreb od njemačkog prvaka Levena 23-24. Bio je ovo njihov sedmi susret koji je otišao na stranu Njemaca, no možemo reći da su Plinari cijeli susret bili ravnopravan protivnik, a nekoliko grešaka pogotovo u posljednjim minutama otvorile su Levenu priliku za minimalnu pobjedu. Momčad Veselina Vujovića predvodili su Horvat, Šebetić i Pavlović koji su zabili po 5 golova, dok je Ivan Stevanović skupio 9 obrana, dvije manje od gostujućeg golmana Borka Ristovskog kojih je skupio 11. Uzvratni susret igra se za 7 dana u Mannheimu, a ukupni pobjednik igraće u četvrtfinalu sa Paris Saint-Germainom. Prvi osjećam jedan žal izgubljene prilike, međutim ovo je prvo poluvrijeme, bez obzira što igramo u gostima, mi još uvijek nismo ispali. Ovo je izrazito aktivan rezultat, tako da za 8 dana ćemo moći reći konačni izjav. Taj jedan gol razlike, ajmo reći, ovo je prvo poluvrijeme, čeka nas još 60 minuta gore. Tako da, eto, probat ćemo se pripremiti i nekako krenuti tu razliku u našu korist i pokušati proći dalje. Sigurno da Mensa je jedan igrač koji je, vidjeli ste, poput Hansena, izuzetno nezgodan za čuvanje. Svi su oni dobri, nisu oni bez veze u Levenu. Obećajem jednu s naše strane bolju utakmicu od ove, pogotovo u tom dijelu postotka šuta i efikasnosti napadačke. Mislim, svaka čast i njihovom golmanu, stvarno nas je čitao ono ko knjigu, listo nas je samo. I međutim, i do velike dio do nas, tako da sad ćemo poslušati porciju trenera. Idemo pripremiti se u ovom velikom tjednu za to uskrsnuće idući tjedan, pa idemo napast tamo Leven, a onda umri muški. Koji peti dio, ne znam koliko ih do sada ima. Pa dobro, naravno, vrhunska ekipa, puno vrhunskih pojedinaca, tako i njihovi golmani su odlični, normalno. Sve ekipe, znači među 16 su vrhunske, nisu bez veze tu, tako da svima je teško. A može se, naravno se uvijek može, ali sigurno će biti teško. Sigurno će biti teško.